Dobro večer, poštovane članice i članovi Hrvatske demokratske zajednice, dragi prijatelji, nadam se da ste još budni. Ja ne znam je se ovdje smije govoriti manje od 15 minuta, ali drago mi je bilo čuti ovdje, ipak smo došli u jedan grad, pobjednički grad za Hrvatsku demokratsku zajednicu i čestitam Siniši, čestitam svim njegovim suradnicima na dosadašnjim rezultatima, a iz onoga što sam vidio uvjeren sam da ćemo mi ovdje 21.5. već u prvom krugu slaviti novog starog gradonačelnika, a uvjeren sam da će rezultati za našu listu isto tako biti jako dobri, pobjednički, da ćemo imati većinu. Pozdravljam vas sada ozbiljno, sve zajedno, pozdravljam vas i u ime predsjednika Hrvatske demokratske zajednice Andreja Plenkovića. On je danas u Dalmaciji, evo baš sam vidio u Zadru, mislim da je u Omišu, Makarskoj i još nekim sredinama. Dakle, raspršili smo se svi po Hrvatskoj i svi ministri obilaze naše gradove, općine, županije, jer cilj nam je vrlo važan. Želimo na ovim lokalnim izborima biti uvjerljivi pobjednici, što ne znači samo da budemo najjača politička stranka. Mi smo si zadali cilj da ostvarimo još više županija, dakle još više župana, još više gradonačelnika i načelnika nego što smo ih imali 2013. godine. Ambiciozan je plan, ali vjerujemo da snaga Hrvatske demokratske zajednice, da sve ono što činimo jest prepoznato od naših ljudi i vjerujemo da će nam to oni honorirati na izborima. Ovi lokalni izbori odvijaju se u jednoj atmosferi koja nije baš karakteristična za lokalne izbore. Dosta su ostali sami izbori i same teme lokalne u sjeni onoga što se događa na državnoj razini, na nacionalnoj razini, pa ću ja nekoliko riječi posvetiti tome. Prije toga želio bih se zahvaliti još jedanput i pozdraviti sve utemeljitelje, sve hrvatske branitelje, sve članice i članove obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Želim pozdraviti načelnike koji su ovdje iz susjednih općina, želim pozdraviti kandidatkinje i kandidate. Želim vam svima od srca prenijeti pozdrav iz središnjice Hrvatske demokratske zajednice. Moji prethodnici govorili su i spominjali političku stabilnost. I zaista to je po meni misija koju Hrvatska demokratska zajednica ima u ovom svom mandatu. Mi smo politička stranka, politička snaga koja je u modernoj Hrvatskoj državi napravila sve najvažnije strateške poteze i bila na čelu Hrvatske u trenucima kada su svi važni povijesni događaji dogodili se u ovih zadnjih 27-8 godina. Od stvaranja države, od pobjede u Domovinskom ratu, od obnove međunarodne afirmacije koja je okrunjena kroz članstvo u NATO savezu i Europskoj uniji, sve je to vodila Hrvatska demokratska zajednica i naš prvi predsjednik dr. Franjo Tuđman, posebno u tim 90. godinama kada je stvarana država. To su bile tada naše misije i pitali smo se što će biti najvažnije u ovome mandatu. I evo kako vrijeme ide, postaje potpuno jasno da osim gospodarskog razvoja, da osim zaštite kroz načelo solidarnosti svih onih ljudi o kojima mora skrbiti država, da ipak politička stabilnost i snaženje državnih institucija ključna misija koju Hrvatska demokratska zajednica u ovome mandatu ima. Zašto je to važno? U prvom redu zbog toga što se mijenja međunarodno okruženje i bitno su izmijenjeni i međunarodni i sigurnosni odnosi oko nas. Kao što pratite vjerojatno iz dana u dan, vidite da politička situacija u Europi je drastično izmijenjena nego prije nekoliko godina. Ponovo se javljaju napetosti između NATO saveza i Rusije, Turska se mijenja, mogući su ponovo izbjeglički valovi. U Europskoj uniji jedna od temeljnih zemalja članica, Velika Britanija, izlazi iz te organizacije. Imamo Ameriku koja jako se mijenja, koja isto tako još uvijek nije jasno definirala svoje vanjsko-političke ciljeve. U našem susjedstvu imamo Bosnu i Hercegovinu koja je vrlo nestabilna, imamo konflikte u Makedoniji, državi koja je
pitanje kako će se razvijati u budućnosti, napetosti između Srbije i Kosova. Dakle, cijelo naše šire i uže okruženje je nestabilno. Imamo isto tako i u Hrvatskoj jednu veliku krizu, potencijalnu bombu, da tako kažem, ekonomsku, a to je Agrokor. I u takvim uvjetima politička stabilnost je preduvjet za sve ostalo. Iz tog razloga mi smo se odlučili prije nešto više od pola godine na suradnju sa Mostom. Bez obzira na loš eksperiment s njima koji smo imali u 2016. godini, procijenili smo da zbog svjetonazorskih razloga, upravo zbog te stabilnosti, tražimo jednog partnera s kojim bismo mogli 4 godine raditi, 4 godine na bolje mijenjati Hrvatsku i pritom imati političku stabilnost. Znali smo da nisu lagan partner, međutim nadali smo se da ipak i oni iz onog prve naše vlade, prve većine u Saboru su nešto naučili, da su shvatili da država nije igračka, da država znači odgovornost, da država znači ozbiljnost, da država znači i teret i ne samo skupljanje bodova kada su teške političke situacije i neke krizne situacije, nego baš onda podmeteš svoja leđa ako si odgovoran i ozbiljan i vodiš državu i naciju u smjeru kojem ona mora ići. Vidjeli smo već u startu da, nažalost, nisu očito naučili lekciju iz one prve vlade, ali smo se nadali da će vremenom to se mijenjati. Tim više što smo zaista ušli, a tu znaju kolege saborski zastupnici, da smo ušli u tu suradnju s jako dobrim namjerama, u dobroj vjeri. Međutim, kako je vrijeme proticalo, tako je i njihov odnos prema toj suradnji postojao sve nezdraviji. Sve je kulminiralo u trenutku kada su odlučili podržati zahtjev SDP-a, dakle glavne oporbene stranke, da se smijeni jedan ministar u vladi. Imate jednu situaciju kad razgovarate sa predstavnicima drugih država, kad ih pitate za takvo iskustvo, kažu pa nigdje toga nema. Ako si partner u vladi, onda surađuješ otvoreno, jasno, transparentno sa svojim partnerom. Ako se odlučiš podržati zahtjev, prijedlog, neku inicijativu oporbe, onda više ne možeš biti vlast. I onda se dogodila ona famozna scena gdje njihova 3 ministra dižu ruku za smjenu našeg ministra financija. U tom trenutku kao veliki frajeri, valjda su mislili sad ćemo mi glasati, a HDZ će pognuti glavu, pa ćemo mi nastaviti dalje, pa ćemo tražiti drugog, trećeg, četvrtog ministra i na grbači HDZ-a će oni raditi svoje političke karijere. To tako nije moglo ići i dobili su lijepo ono što su i zaslužili, ostavke, odnosno otkaze iz vlade. Nakon toga dogodila se onda ona krizna situacija u Saboru, međutim pokazali smo žilavost političku, obranili smo ministra financija, promijenili smo isto tako i čelništvo Sabora i evo ulazimo u ove lokalne izbore s čvrstim uvjerenjem da ćemo nakon lokalnih izbora formirati većinu i obraniti vladu i nastaviti raditi na svim onim programima i svim reformama koje smo si zadali. Spremni smo mi na nove izbore. Ako do toga bude trebalo doći će. Dakle, HDZ je najjača politička stranka, naši rezultati su izvrsni, rejtinzi koje imamo u svim dijelovima Hrvatske su izvrsni, tako da se ne plašimo prijevremenih izbora. Ali smo procijenili da u ovim okolnostima o kojima sam govorio, da turističku sezonu imamo pred sobom, da imamo čitav niz važnih projekata infrastrukturnih, evo zračne luke u Zagrebu i Dubrovniku su obnovljene, krenut će uskoro Pelješki most, idemo sa čitavim nizom projekata u željeznici, da ne kažem ovim manjim lokalnim projektima, imamo rast BDP-a od 3%, imamo u odnosu na 2015. godinu 50.000 ljudi više zaposleno, imamo nezaposlenost ispod 200.000 ljudi, smanjen je javni dug i deficit, čitav niz dobrih ekonomskih pokazatelja koji bi zaista bilo šteta u ovome trenutku prekidati. I zato ćemo potruditi se da formiramo većinu u Hrvatskom saboru koja će podržavati vladu da može vlada nastaviti s radom. Ponavljam još jednom, ako to ne bude išlo, tada ćemo ići u nove izbore. Ali to nije onda naša volja, to nije naša krivnja, to je odgovornost Mosta,
to je odgovornost onih koji su tu cijelu situaciju zakupili. Dakle, budite mirni, što se tiče nacionalne razine, jako dobro znamo što radimo, svo ovo vrijeme vodili smo jednu racionalnu politiku, nismo podlijegali demagogiji, nismo se služili tim demagoškim mjerama da bi dobili potporu građana, za razliku i od naših tih partnera iz Mosta, ali i za razliku od Živog zida, SDP-a i sličnih političkih opcija koje misle da će, govoreći ljudima neistine, podilazeći sa nekim najnižim strastima, dobiti političku potporu i temeljem toga onda upravljati. Svako od vas, a pogotovo u ovom kraju gdje ima jako puno poduzetnika, privatne inicijative, ljudi jako dobro znaju da se samo teškim radom, upornošću, organizacijom, sustavom postižu rezultati. Rezultati se ne postižu bukom, deranjem, jeftinim moraliziranjem, mudrijašenjem, što je karakteristika jednog dijela političke scene. Rezultati se postižu ozbiljnošću, odgovornošću i radom. I to je ono na čemu Hrvatska demokratska zajednica danas bazira svoj program i na čemu će bazirati taj program i u budućnosti. I to je naša poruka građanima i molim vas da takve poruke i vi šaljete. S jedne strane imate one koji su ozbiljni, koji žele stabilnost, koji žele sigurnost, koji žele razvoj, a s druge strane imate one koji bi destruirali, koji bi kritizirali, koji bi stvarali kaos i to je jedina politika koju imaju. Dakle, odabir mi se čini vrlo laganim i vjerujem da će velika većina ljudi to i prepoznati. Isto se to odnosi i na lokalne izbore. Isto se to odnosi na lokalne izbore i oni su nam zato i tako važni. Želimo ostvariti, neki od prethodnika su o tome i govorili, taj sinergijski učinak općina, gradova, županija i centralne vlasti. I tu HDZ želi imati i veći broj općina i gradova i županija, jer samo na taj način možemo od dna pa do vrha provoditi svoje politike, realizirati projekte, realizirati brojne programe, a ulaskom Hrvatske u Europsku uniju vidite i sami da se zaista povećao financijski kapacitet i da imamo na raspolaganju milijarde, doslovce milijarde kuna koji se ulažu baš u infrastrukturu, baš u razvoj, baš u one projekte koje ne bismo mogli financirati iz vlastitih sredstava. I zato je dobro Jenkač rekao, nemamo mi 5 milijuna, mogu pričati sad ovi iz SDP-a, to bi mi nešto drugačije. Ne bismo. Ušli smo u Europsku uniju zato da bismo povlačili taj novac, da bismo imali s jedne strane sigurnost, ali s druge strane da bi ono što ne možemo financirati sami, financirali iz tih sredstava. I to traži onda ozbiljnost, to traži ljude koji znaju svoj posao, to traži profesionalce, to traži ovakve projekte, jasne brojke, to znači planove, strategije, inicijative, to je današnja politika. Nema buke i galame i kroz demagogiju prikrivanja vlastitog neznanja i nesnalaženja u ovom vremenu u kojem živimo. Dakle, ponavljam sad još jednom, iz tog razloga želimo da Hrvatska demokratska zajednica i partneri ovdje koje imamo i u Novom Arafu, i HSU i HSS, da zajedno s njima napravimo što je moguće bolji rezultat, kako bismo onda mogli politiku s lokalne razine povezivati sa politikama na državnoj razini. I to je ona ideja koja nas je vodila kada smo pripremali ove lokalne izbore, kada smo pripremali i naše kandidate i veliki broj, kao što ste primijetili, i mlađih kandidata, novih kandidata. Na gotovo svim listama smo ispunili i žensku kvotu od 40%, što je jedna novost za Hrvatsku demokratsku zajednicu, ali vjerujem i jedna velika kvaliteta. Dakle, idemo u smjeru uvođenja i novih generacija, novih političara koji znaju itekako dobro odgovoriti i na izazove koje imamo. Osim Novog Marofa, gdje vjerujem da ćemo zaista pobijediti i u prvom krugu i ostvariti većinu i u vijeću, siguran sam da ćemo obraniti sve naše općine. Kad bi bilo kao kod našeg načelnika koji je govorio, bilo bi nam puno lakše da imamo bez kandidata pobjede, ali bez drugih protukandidata, ali neće tako biti. Drugdje će se tražiti velika politička borba i naravno da smo mi u HDZ uvijek na nju spremni, ali vjerujem da ćemo braniti naše općine. Međutim, cilj je i u ovoj županiji dobiti još pokoju općinu i još pokoji grad. Vjerujem da možemo Varaždinske Toplice, ako se ne varam, koji su susjedni ovdje, da još jedan grad imamo, a vjerujem i u jako dobar rezultat u županiji.
Dakle, županija nam je ovoga puta veliki izazov. Slušao sam pažljivo i pratim rad i ovdje župana već dugi niz godina i zaista puno je tu lijepih riječi, puno je fraza, puno je napada na središnju vlast da je ona kriva zašto nešto ne ide, ali mislim da se u prvome redu radi o nesposobnosti i nesnalaženju tih ljudi koji su do sada vodili županiju i mi u ovih nekoliko dana, još koji su pred nama, ali posebno na dan izbora, moramo objasniti građanima, moramo ih potaknuti da iziđu jer i ovaj kraj traži promjenu. Odabrali smo kandidata Alena Runca, koji ima zaista impresivan životopis, koji je čovjek sportaš, koji je borac. Mislim da takav čovjek dobro će doći u ovome kraju. I molim vas da ga svi podržite jednako kao i našeg Sinišu. To su me pitali i novinari kada sam ovdje davao izjave prije sastanka. Kaže, da li će se dogoditi da možda u nekim sredinama dobije načelnik više, a kandidat za župana da dobije manje? Moj odgovor je bio ne. Sve 4 liste koje ćete zaokruživati moraju dobiti približno isti broj glasova. Dakle, jednako i za gradonačelnika i vijeće, i za župana i za županijsku skupštinu. Jer to je onda zajedništvo, to je onda poruka koju mi želimo u Hrvatskoj demokratskoj zajednici poslati, da se borimo za svakog našeg člana, da nam je važna i općina i grad i županija i država. To je nešto po čemu se moramo razlikovati od svih drugih. Netko je danas rekao, ostali smo sami, svi su protiv nas. Ja se ne slažem s time jer i ovdje evo, imamo naše partnere iz HSS-a, iz HSU-a, ali mi smo najjači. Mi smo politička stranka koja je kralježnica političke stabilnosti, koja je kralježnica političkog sustava u Hrvatskoj i normalno da veliki uvijek na određen način izazivaju ove male oko sebe i oni bi htjeli doći na naše mjesto. Ali ne mogu. Jer mi smo ti koji smo od 90. godina bili politička snaga koja je vodila Hrvatsku i rješavala sve najbitnije i najvažnije probleme koje ove zemlje imala. Dakle, tako i na ovim izborima napadat će nas, ali ja sam uvjeren da ćemo 21.5. itekako pokazati da smo najjači i najbolji upravo onda kada svi napadaju na Hrvatsku demokratsku zajednicu. Toliko od mene. Hvala vam još jedanput i na odazivu, puno vas ovdje ima, što isto tako hrabri, tako je i u drugim sredinama u Hrvatskoj, gdje god dođemo zaista HDZ je na nogama, vidi se ona jedna naša snaga, naša motivacija. Molim vas dakle, da iziđete 21.5. da dadete svoj glas kandidatima i listama Hrvatske demokratske zajednice. Molim vas isto tako da angažirate i sve svoje bližnje, svoje susjede, prijatelje i da im objasnite da je za Hrvatsku najbolji izbor bio, sada je i bit će Hrvatska demokratska zajednica. Hvala vam lijepo.